Plivački Grand Prix meeting na Zagrebačkoj mladosti okupio je sve najbolje što imamo od hrvatskih plivačica i plivača, a prvog dana mitinga pao je hrvatski rekord na 200 mješovito kojeg je isplivala mlada Ana Radić iz Plivačkog kluba Dubrava. Pa nisam se toliko spremala, se spremam za Europsko prvenstvo u Danskoj. Dobro. Ovo smo se možda malo neku kompenzaciju napravili da vidimo na čemu smo, ali dobro je. Da, dobro, Ana je isplivala 2.13.08, najbolje vrijeme do sada i donijela još jednu titulu svom klubu. Pa, Dubrava, uvijek smo, jako radimo, naravno, jako se trenira. Kad je lagan, trening je lagan, ali teško ne bude lagano, ali dobro. Šta ti je sad cilj, šta želiš postići na sljedećem natjecanju? Pa sljedeće natjecanje je Europsko prvenstvo u Danskoj. Ne znam, spremam se za to prvo mi je seniorsko tako prvenstvo, tako da ništa ne očekujem, ne znam. Pa dobri smo, nosimo se maksimalno, sad smo dobili povećanje prostora za trening na Utrini postavljanjem balona na Savi, tako da smo došli do daha i konačno naši plivači imaju mogućnost neki da treniraju dva puta na dan, što je do sad bila privilegija samo najboljih. Najavili ste od 8 finala da će vaših biti 6. A to se ja zezam, naravno, to su dobri snovi, ali nikad se ne zna. Dobri su, zadovoljan sam. Idemo prema gore, imamo cilj i ja se nadam da će biti okej. Kako je bila Ana danas? Pa Ana je uvijek borbena, solidna, od škole u Dubravi, iz naše škole, danas do Europskog prvenstva sa 4 norme. Želim joj svako dobro, svaku sreću i dobar rezultat i uopće ne sumnjam da će biti dobro. Od ostalih važnijih rezultata prvog dana treba reći da je Sanja Jovanović slavila na 50 leđno, a standardno već na 50 leptir slavio je Mario Todorović. U Americi si sad zadnje vrijeme, pa šta radiš, šta se događa? Evo ga, promijenio sam trenera od nove godine, tako da treniram sa Španjolcem Sergio Lopez, brončani sa olimpijskih igara u Seolu. Suradnja nova, tako da sam 2 mjeseca bio kod njega sad na pripreme i očekujemo pripreme za Europsko prvenstvo u 12. mjesecu. Od mediteranskih igara ima li napretka u tvom plivanju? Pa svjetsko prvenstvo je bilo prva stanica, znači osobni rekordi nakon skoro 3 godine, tako da je dobra suradnja i sad ćemo vidjeti. Još sam u treningu, tako da očekujem dobre rezultate sad. Ovo je trenutno maksimum za hrvatsko i srednjoeuropsko plivanje, a uz dobru konkurenciju mogli bi u narednom periodu očekivati i odlične rezultate. Pa sljedeći vikend već idem za Kranj, tako još jedno natjecanje prije europskog prvenstva i u 12. mjesecu glavna špica je europsko prvenstvo. Čekaj, napustio si Peru Kuterovca? Nismo se napustili, malo se razišli, znači nakon 10 godina suradnje došli do nekog zasićenja koje smo trebali malo obnoviti. Nova suradnja sa Španjolcem i mislim da će to dobro ići.